Nama je i dr. Ivo Vičić, novinar, karstolog i ekološki aktivista. Najuža tema interesa mu je percepcija i zaštita prirode i okoliša, osobito krša, te povijest i popularizacija znanosti. Organizator je ili sudionik više radionica, okruglih stolova i seminara o pojedinim okolišnim pitanjima, o odnosu znanosti i medija, te pokretač mrežnih stanica. Pokretač je projekta istraživanja popularizacije i zaštite špilje vjetrenice, tijekom kojeg je utvrđena kao mjesto s najvećim podzemnim biodiverzitetom na svijetu. Kao autor i urednik napravio je sam i s drugima više knjiga o ratnim stradanjima, medija, prirodi, okolišu i kršu. Danas će nam dr. Ivo Vičić pojasniti zašto s nečim radimo prirodi i okolišu, koji sustav vrijednosti stoji za takve politike otpada, koja je diskrepancija prema stvarnim prirodnim vrijednostima našeg krša i kako sve to stoji u odnosu na održivi razvoj i pravnu javnost. Sad ću ja namjestiti prezentaciju. Hvala vam lijepo što ste me pozvali. Osim što se želim zahvaliti unaprijed publici na pažnji, želio bih se zahvaliti organizatorima što su me pozvali, i ne samo zbog toga, nego zbog činjenice da je uopće pokrenut jedan ovakav aktivistički festival koji će zacijelo u budućnosti bitno kao način djelovanja, bitno određivati sudbinu pojedinih okolišnih politika i politika u cjelini u upravljanju okolišem u svakoj zemlji. Vidimo iz prethodnih izlaganja, a i iz onoga što nam je poznato otprije u javnost, da su se stvari počele pokretati tek onda ako se uključio socijalni aspekt, ako se uključile udruge, misleći pojedinci, i učinili tu socijalnu energiju koja je onda udahnula život zakonima i bezbrojnim paragrafima koji bez toga zapravo ništa ne znače. Ja bih, kao što je rečeno, još jedna isprika moja za zakašnjenje. Nisam baš bio potpuno svjestan gužve koja ovdje vlada, iako sam neki dan vidio na televiziji to upozorenje. Došao sam negdje oko 10:30 tu na prilaz gradu, ali evo sat vremena sam dok se nisam probio ovdje. Ja bih dakle skrenuo pažnju na to gdje i kako se odlaže smeće s obzirom na osnovna svojstva okoliša, a to je krš, jer gotovo u sva naša odlagališta, osobito ona na kršu, je vezan javni skandal. A to je upravo zbog prirode medija o kojem govorimo, krša koji se kod nas prilično zapostavlja, odnosno promatra se u jednom aspektu koji je krajnje nedostatan. Naime, sve ono što je danas najbitnije i s čime bi zapravo obilježio uvodno ovo svoje obraćanje, jest činjenica da smo mi danas svjedoci takvih konceptualnih i svjetonazorskih promjena u gledanju na prirodu i na okoliš koje je Roderick Nash, osnivač američkog časopisa Povijest okoliša i prema mnogima tvorac kovanice History of Environment, koji je rekao da su današnje promjene o shvaćanju čovjekovog položaja u okolišu toliko korjenito mijenjaju, jednako kao u vrijeme promjene paradigme Kopernik, Galileo i Darwin. Naime, dok u prvom slučaju čovjek morao prihvatiti jednu, izokrenuti svijet na glavu i shvatiti da Zemlja nije ravna ploča oko koje se sve okreće, nego da je samo jedan od nebeskih tijela koje sudjeluje u toj vrtnji oko drugih, djelomično i drugi oko nje, dotle je Charles Darwin uvjerio argumentirano da čovjek nije na vrhu piramide života, nego je zapravo samo jedan od brojnih živih bića o kojima je tako nadahnuto govorio i osnivač reda naših Franjevaca, nadahnutelj.
Danas se promjena shvaća, promjena sastoji u tome da je, da čovjek mora prihvatiti da ne samo da je on jedan od, kako bih rekao, na vrhu, da je gospodar života, nego on je samo jedan od činitelja u ekološkom sustavu. Jednako tako ili na sličan način kao što je bilo koji neživi element. Ako zamislite da oduzmemo kalcijev karbonat prostoru od nekih 600 km uz Jadransku obalu, svijet bi, ovaj svijet bi naprosto poprimio dramatične razmjere. Dakle, u tom kontekstu bih želio da promatramo sadašnji trenutak i pogled na sve prirodne i okolišne vrijednosti o kojima govorimo. Dakle, govorimo o kršu, reljefu koji se sastoji od karbonatnih stijena koje su topive na, koši, na kišnici. Kako je rekao slovenski veliki karstolog Ivan Gams, radi se o jednoj golemoj laboratoriji, kemijskoj laboratoriji u kojem se pretapaju procesi sa površine i prenose se na dno, dolazi do ponovno kemijske ravnoteže. I, dakle, to je jedan nepregledni proces koji neprestalno traje, naravno u različitim intenzitetima, a zato je potrebno ne samo da ta čista kemija, nego je naprosto potreban i geološki aspekt, dakle tektonika koja dovodi do pucanja, mrvljenja stijena i omogućavanja njima da se one da prodiru prema dolje. Ovdje vidimo jedan schematski prikaz funkcioniranja krškog vodonosnika. Dakle, vidimo sve ono što se dogodi bilo gdje na njegovoj površini, bilo gdje na površini ovih stijena koje mogu biti otvorene kao ovdje, što je kod nas najveći slučaj, ili mogu biti prekrivene šumom ili nekim drugim. Sve se to zapravo sabire kroz takozvani epikarst, pukotine koje se sabiru u vodi, dakle onda postoji prijelazni ovaj vodeni, prijelazna vodena zona i voda zona stalnog zasićenosti. Dakle, ovo je količina vode na koju mi možemo računati, ali zapravo ona je jednako podložna svakom, na svakom ovom dijelu, ako dođe do zagađenja, ono može biti kobno za ovu količinu vode. Možemo dalje. Dakle, bitno je i to reći da kada govorimo o kršu, mi istovremeno moramo govoriti i o vodi. Jer je kod krša odnos hidrologije i geomorfologije gotovo identičan. To je kao da imate ključ i bravu, ili kao da imate ruku ili rukavicu, jedno bez drugoga ne može. Najznačajnija krška cjelina u svijetu je upravo ona na kojoj mi živimo. To je Dinarski krš koji se proteže od Udina pa negdje do Skadarskog jezera, zahvaća sve Jadranske otoke osim Brusnika i Jabuke, i u različitim jačini i debljini dosiže negdje možda do Srebrenice, ali uglavnom ono što smatramo pravom karbonatnom platformom, to je ovaj jugozapadniji dio, ova recimo crna linija, koja označava stvarno moćnu i debelu karbonatnu platformu koja na nekim mjestima doseže čak i pod 16 km debljine, što je zaista vrlo rijetko u svijetu, premda to nije prirodna njezina debljina, nego nastala potiskivanjem karbona, ovih velikih tektonskih jedinica koje onda dovode do stvaranja preklapanja stijena. Zašto je naš krš vrhunska vrijednost? Zbog tri razloga. Zbog geodiverziteta, biodiverziteta i zbog povijesno-istraživačkih razloga koje na neki način bivaju i naši kulturno-povijesni popudbina. Zato što ima sve razvijene krške oblike od najmanjih, a to su one grižine, kanalići koje nalazimo na stijeni koja je relativno zdrava i ne propušta vodu, nego se onda niz nju curi voda i proizvodi one kemijske reakcije. I zato što, dakle, od tih pa preko jama, pećina, škripova,
Humova do najviših, ko što su krška polja, koja zapravo objedinjavaju brojne krške forme. Jedan od tih, recimo, specifičnosti koje su vezane i za naša krška polja, ali i za njihovu hidrologiju, su krške rijeke, koje nerijetko ista količina vode koja se slijeva sa ove bosansko-hercegovačke razdjelnice prema jugu, zapravo dobiva nekoliko formi, nekoliko rijeka koje ljudi zovu različitim imenima. Premda se dakle radi o istoj vodi koja mijenja površinu. To možemo pratiti od Slovenskog Snežnika pa do Ljubljanice ili recimo od Kupreškog polja preko Duvajskog polja, Buškog blata, različitim razinama podzemlja i nadzemlja do Jadranskog mora, u koje spadaju i Cetina, Jadro, Žrnovnica i tako dalje. I druga stvar je biodiverzitet. Ono što postaje, ne bih tako grubo smio nazvati, ali na neki način sveta krava suvremenog svijeta, biodiverzitet, koji se pokazao sada kao izuzetno moćno oružje u budućoj evropskoj Hrvatskoj, na primjeru Omble, to je biodiverzitet naših podzemnih voda, koje su nepremašive u svijetu po broju životinjskih vrsta, koje još nisu niti otkrivene, ali nemamo sad ovdje puno vremena, o tome bi se mogao pričati satima, ali evo, samo možemo vidjeti, na primjer, prvo je školjka Kongerija, jedina podzemna slatkovodna školjka na svijetu, nedavno su utvrđene genetski još dvije vrste, ali ne zato nešto bi se morfološki moglo to zapaziti. Drugo je, recimo, jedina slatkovodna podzemna spužva na svijetu, u Ogulinsko-Plaščanskoj zaravni, čovječa ribica koja je jedini europski kralježnjak podzemni, pa onda crvuljak Marifugia cavatica serpulit, koji je također jedan pradavni stanovnik, ostatak reliktne faune. Dakle, nešto što je doista jedna iznimna vrijednost koju mi još nismo upoznali, i ne samo da je nismo poznali, nego i kad je upoznamo, mi je preziramo i zanemarujemo, kao u, na primjer, u brojnih studija utjecaja na okoliš o kojima možemo pojedinačno govoriti. I treća stvar je zapravo ta povijest istraživanja, da je krš prvi, na primjer, dinarskog krša, zapažen kao takva reljefna forma, kao reljefna pojava, kao reljefna kompozicija, i da je kao takav unio u svjetsku kršku terminologiju niz naziva iz naših narodnih imena. Pa tako, na primjer, cijeli svijet će reći polje. Kinezi će, neke godine je bila na Plitvičkim jezerima jedna velika međunarodna konferencija o krša, koji je organizirao Ognjen Bonači, ovdje Spličanin, i bio je jedan vrhunski svjetski karstolog Yuan Daoxian, Kinez, koji imao sve hieroglife kinesko pismo na onom, i samo na jednom mjestu piše polje. Dakle, i Kinezi su usvojili, i svi na svijetu su usvojili termine polje. Ono je prvi put zapaženo, na primjer, Livenjskog polja, kada je, koje ima neobično utjecaja na život Splita, kada je austro-ugarski geolog Mojsisović sa našim Pilarom obilazio i radio geološke prve prospekcije, 888. Pored toga imamo nazive Ponor, Dolina, imamo Jama, imamo, to su sve hrvatski ili južnoslovenski narodni izrazi koji su postali dio svjetske terminologije. Ali nažalost to se kod nas ne zna. Nažalost, mi nismo usvojili naziv, nismo dali naziv toj disciplini da bude, recimo, kao što Slovenci zovu krasoslovje, ili možemo ga i mi isto tako zvati krasoslovje, nego je svjetska međunarodna znanost usvojila termin karstologija po njemačkom nazivu karst za slovensko-talijansku pokrajinu Kras, koja je onda postala dio standardnog. Krška svojstva, s obzirom na, samo me upozorite kako ritam, pa ću
krška svojstva, s obzirom na pitanje na koje je ovdje relevantno, a to je pitanje upravljanja vodama i njihovim očuvanju, su prilično nepovoljna. Krš je vrlo porozan, dakle, praktično svaka kap vode koja padne na Mosor ne stvara vodene puteve površinske, nego podrije u podzemlje gdje se onda akumulira u neke manje veće vodonosnike i istječe na neko od ovih izvora. Velika provodnost kanala. Pazite, u Dinarskom kršu imate primjera da brzina tečenja podzemnih voda dostiže 34 cm u sekundi. To nije tako često. Većina ih se kreće nekoliko metara u sekundi, pa čak i manje. Ali ima ih i 6 i 12. Ali 34 metra u sekundi, to vam je 31 km za 24 sata. Tko može zaustaviti havariju ako se dogodi na jednom, recimo, Nevesinskom polju, da spriječi prodor gdje je zabilježena ta brzina tečenja prema bunici? Ne može naprosto nitko. Ili, recimo, ako to pretvorimo u brzinu, u udaljenost od nekih 10 km, to je 7 sati. To je pitanje koje zaista svraća pozornost na krš u ovom pitanju upravlja, ne vrijednosti, nego šta mi možemo zapravo, čemu smo izloženi kada je u pitanju dalje slaba sposobnost samopročišćivanja. Vi imate fluvijalne vodonosnike uz Savu i ostale ravničarske rijeke koje relativno dobro ispeglaju i pretvore, vrate vodu u njezino prirodno stanje. Ovdje to naprosto nije moguće. Naprosto zato što imate ogromne kanale koje velikom količinom provode tu vodu. Dalje, anizotropnost vodonosnika je svojstvo koje vodu usmjerava u smjerovima koje ovise o tim podzemnim tektonskim pukotinama, a ne o, recimo, njeznoj prirodnoj gravitaciji kroz neki homogeni vodonosnik. I velika retardacija također može vam se dogoditi, slovenske kolege su naišle na primjere, gdje je po 10 godina pronađeno da su se akumulirale određene količine nekog otapala u vodi i kad su dostigle određenu količinu i veličinu i snagu, onda su se otisnule i izazvale. Ovdje je jedan primjer zapravo kako funkcionira taj vodonosnik. Ovo je jedna, recimo, vrtača ili ponikva na sredini, ostalo su mali kanalići koji onda skupljaju i sabiru vodu. Idemo dalje. Ovo je šema jednog krškog vodonosnika koji ima svoje, dakle, kao što sam rekao, gornje i donje dijelove. I činjenicu da ova, na primjeru, recimo, istočne Hercegovine, gdje su rađena velika istraživanja, je poznat podatak da je dubina toga okršavanja otprilike negdje do 250 metara ispod površine. I ona se naravno smanjuje prema ovoj krivulji koju mi vidimo, ali, kažem, dubina pojedinih tektonskih žila, da tako kažem, dostiže i po nekoliko kilometara, pa čak i po nekoliko kilometara ispod morske površine. Evo, osobno sam, baveći se vjetrenicom, snimio ove fotografije nakon velikih oborina u veljači 2007. godine, kad naprosto kao iz korpe na sve moguće strane šišti voda, i to je takav jedan osjećaj koji zaista svaki onaj koji upravlja okolišem treba doživjeti. Ovdje je prikaz hidrogeologije neposrednog sliva Jadra i Žrnovnice. Trebamo reći da to nije cijela priča, zapravo samo to jedan terminalni dio onoga što se događa na slivu Cetine, dakle od vrha, odnosno od sredine ovoga Kupreškog polja pa sve do možda. E sada, u kontekstu ovoga je bitno dati napomenu kako mi, s obzirom na sva ova svojstva o kojima smo govorili, na te iznimne vrijednosti, na nešto što bi svaka nacija trebala biti ponosna, ali i vrlo, da kažem, obzirna, da ne bi dovela u pitanje i svoje živote, ali i te vrijednosti, kako gledamo na krš. Vi znate da je, kada se kaže krš, onda je to prije svega jedna pežorativna i negativna imenica.
Krš je pasivni kraj u toj terminologiji koji ne može sam sebe pohraniti, koji je na teretu i Bogu i državi i koji naprosto proizvodi samo, da tako kažem, nevolje i političke ekstremiste. Šta treba napraviti s kršem? Treba ga potaracati, treba ga meliorirati, treba sve rijeke betonirati, treba sav krš pošumiti i treba sva polja zazidati. Dalje, njegova vrijednost se ne mjeri po prirodnim vrijednostima, nego se mjeri eventualno po nekoj položajnoj renti, pa će recimo ako cesta prođe kroz neke dijelove polja, oni će imati dobiti neku cijenu. Ali zbog svojih prirodnih vrijednosti, koji su vrhunske svjetske, to naprosto nismo sposobni evaluirati. Dalje, percepcija vode. Šta je voda? Ja mislim da je to ključno pitanje o kojem bismo trebali govoriti. To je kao nešto što se samo po sebi podrazumijeva da mi znamo šta je voda. Ne, mi moramo postići dogovor u kontekstu ovih kulturoloških i svjetonazorskih promjena o tome što je voda. Je li voda, kao što je jutro Sandro Vlahušić rekao na Radio Zagrebu u vezi referenduma, da oni imaju omblu koju beskrajno mogu koristiti. Koju mogu s njom raditi šta god žele. Jer oni koriste samo 0,5% omble. Pritom je slagao da je ombla smanjena za trećinu sa 36 kubičnih metara u sekundi na 24, na 25 kubičnih. I da će dalje oduzimanje, da je ovo zapravo način da se upravo sjedne na vodu i da se židovski koncer je kupio građevine na ulazu u omblu. Jednu staru tvornicu tjestenine Kisićevu, jednu zgradu koja... Dakle, polako se stvara mreža koja će nam ispostaviti jedan put račun da smo mi gosti pored svojih, da smo, kao što je Veliki Tinović rekao, žena kamen na Studencu. Kako sve to stoji na u odnosu na održivi razvoj? Održivi razvoj, kao što znate, podrazumijeva jedan institut koji obuhvaća detaljna istraživanja koja će ustanoviti empirijski stanje i ponašanje nekog vodenog toka ili vodonosnika ili bilo kojeg drugog ekološkog sustava. Dakle, koliko kojih mikroorganizama u kojem pojedinom vremenu, s obzirom na sve vanjske biotičke i abiotičke faktore. I to imati točno kartu ponašanja toga vodonosnika s obzirom na to i tek onda govoriti što možemo napraviti. Priča o ekološkom minimumu koja je nekada vladala zapravo ne znači ništa. Jer ekološki minimum, kao što znate, je postavljen na Cetinu koja je sa 100 kubičnih metara u sekundi spala najprije na 8, a onda spadne ponekad i na 2. I tu i dalje ekološki nije moguće. Dakle, stvari koje se događaju u prirodi, u ekološkim sustavima, mi mjerimo glacijalnim vremenima. Dakle, vremenima između glacijala. To su ritmovi koji određuju način ponašanja i nije moguće izazvati nikakve promjene preko noći koje neće degradirati te prirodne vrijednosti. Koliko će to nama biti značajno, ovisi o tome koliko mi znamo o prirodi, a tek onda nešto drugo. Ove priče se naravno mogu varirati na različite zakonske načine. Slovenija je donijela uredbu kojom se zabranjuje odlaganje na kršu. Uradba odlaganje otpadkom na odlagalištih zabranjuje odlaganje na zemljištu sa jako raspucanom kamenom podlogom, zemljištu sa dobrom vodom propusnošću i neodredivim tokovima podzemnih voda. Možemo dalje. Ako bismo uzeli na primjer recimo kako studije utjecaja na okoliš gledaju kod nas, tu ne možemo nažalost nešto ozbiljno reći. Zato što
Jedna Švedska ima recimo prolaznost studija utjecaja na okoliš nekih 40 i nešto posto, a mi imamo 97-8%. I sve su one zapravo pokazale da je stvar dobra, ali na kraju se uvijek zapravo dogodila neka katastrofa kao i sada i da će se redovito događati. Naime, studije utjecaja na okoliš su naprosto dogovor između investitora i vlasti kako odigrati utakmicu sa poznatim rezultatom. I ništa drugo. I sve ono što mi pokušavamo napraviti zapravo stvara incidente koje pomjera naše spoznaje i senzibilnost javnosti prema nekom novom. Javnost formalno ima velike mogućnosti da utiče na to, međutim to je još uvijek mrtvi kapital, potrebno je unijeti ove vrijednosti koje sam rekao da su nepoznate u svakodnevne živote ljudi, da bi ljudi imali razloga, imali motiva djelovati. To je Arhuška konvencija koja nam daje zaista velike mogućnosti, pravo na pristup informacijama, dobro je, u redu. Praktično mi imamo zakonsku legitimitet djelovati na sve ono što se događa diljem Hrvatske, pa čak i izvan Hrvatske, ako smatramo da se tiče bitnih promjena prirodnih vrijednosti. Temelj demokracije u okolišnim pitanjima jest zapravo da smo mi glas okoliša. Okoliš nema mogućnost reći mi smo njegov glas. Svaka socijalna i politička skupina ima svoje lobiste, industrija, stranke, sindikate, ali koga ima okoliš? On je interes svih nas, opći interes bez svoga glasa, to je prije nekoliko godina rekao Ludvig Kremer koji je dolazio u posjet, jedan zapravo kreator zakonodavstva s područja studije utjecaja na okoliš. I sada još se samo ostavlja pitanje, dakle, otvoreno pitanje, što s Lećevicom? U svijetu svega ovoga govorimo u Splitu koji je životno zainteresiran. Dakle, slučaj Lećevica pati od svega onoga što pate i svi drugi projekti u kojem se zapravo hipertrofira količina proizvodnje smeća da bi ona nekome donijela kruh. Nije potrebno proizvoditi toliko smeća, a posebno nije potrebno ga postavljati tamo gdje se namjerava. Mi ovdje imamo ključne kontradikcije između osoba koje su ljudi, u čije naprosto tvrdnje nemamo razloga, niti pravo sumnjati. Recimo, dr. Božičević je, vi ste vjerojatno njega slušali, on je govorio ovdje, argumentirano govorio protiv, zamjerao zapravo u studiju utjecaja na okoliš njezin hidrogeološki aspekt. S druge strane, imali smo ponovljeno istraživanje koje su radili mladi ljudi iz Hrvatskog geološkog instituta. Jedan od njih je i moj poznanik. Pitao sam ga o tome. On smatra da je sve napravljeno lege artis i da ta studija utjecaja na okoliš zapravo ima podršku. To samo pokazuje, dakle, da mi trebamo u buduće koristiti sve raspoložive i znanstvene i pravne i patriotske i moralne razloge i načela da bismo istjerali pitanje Lećevice i svako drugo pitanje na najbolji mogući način. Dakle, tek po mom mišljenju predstoji borba. Drugo, ova osoba kojoj posvećujem ovo danas svoje predavanje bio je gost pokojni Tomislav Lerotić upravo prije godinu dana u Dubrovniku gdje sam organizirao okrugli stol. Tjedan dana poslije toga dogovorili smo se puno zajedničkih projekata, tjedan dana poslije toga je on umro. Je jako iznada. On je stručnjak koji je mogao i koji je siguran sam prenio mnogo znanja na ljude u Splitu i pitanja upravljanja otpadom. Sigurno imate, kako bih rekao, najbolje instrukcije koje je moguće. Jedno od njegovih pitanja je recimo što se ne može reciklirati. Na to pitanje nikomu nije dao protivan odgovor. Hvala vam lijepo. Sve se može reći. Dakle, čemu smeće ako se sve može reciklirati? Tako. Da nas uništa.
Hvala vam lijepo i oprostite ako sam pretjerao. Ne, zahvaljujemo gospodinu Lučiću, uistinu zanimljivo iscrpno predavanje. A sad, da, morat ćemo ponoviti. Prosto ovaj, žao prekidati bilo koga, jer uistinu svakog... Izvolite. S obzirom na ovaj skupin, na temu, nije mi jasno da što smo u poslu u vodama. Slažem se. To je needuciranost osoblja u kafiću. Ne, ja nisam ni sumnjao da je vaša pogreška. Ali ne bojte se, i ovo je iz rubineta, nije ovo sa izvora. I ovo je sa rubineta, ništa se ne bojte. Sada bi ovaj... Špine bolje od ovoj, ovo je prošlo.